Jeste li znali da 28. studenog obilježavamo Međunarodni dan Mediterana? Dan je to kada bismo trebali itekako dobro promisliti o ovom našem komadiću zemlje, osvrnuti se oko sebe i razmisliti kako sačuvati prelijepi Mediteran, koji je po mnogima jedno od najidealnijih mjesta za život. Međunarodni dan Mediterana obilježava se u 42 države, a u Hrvatskoj je obilježen u Zadru. Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva je u suradnji sa zakladom Ana Lindh te članovima Hrvatske mreže za suradnju na Euromediteranu, koje je koordinator, naglasila ovaj datum kao podsjetnik da svi dijelimo mediteranski identitet, pri čemu je kulturna dimenzija važna komponenta onoga tko smo i odakle dolazimo. U Impact centru održana je promocija knjige Humor i Mediteran urednice Antonele Marić. Radovi u knjizi bave se humorom kao jednim od fenomena karakterističnih za Mediteran i njegove ljude. Na okruglom stolu Djelujmo za Mediteran sudjelovali su veleposlanici Med 9 zemalja u Hrvatskoj te međunarodni i domaći stručnjaci iz različitih područja izazova s kojima se Mediteran danas susreće, od održivog razvoja lokalnih zajednica, migracija, starenja stanovništva i demografije do klimatskih promjena i održivog turizma. Ole Olea naziv je izložbe poznatog fotografa Stipe Surača, koji na 26 fotografija povezuje Mediteran kao kolijevku čovječanstva i maslinu kao jedan od njegovih najpoznatijih simbola. U Providurovoj palači održane su projekcije nagrađivanih filmova s tematikom Mediterana, a u crkvi Svetog Donata članice Zadarskog plesnog ansambla izvele su predstavu More ko žena miče pločice svojih dragulja. Obilježavanje Međunarodnog dana Mediterana različitim događanjima diljem regije ojačava veze između dviju obala, promičući međukulturnu razmjenu i prihvaćajući različitosti, te gradeći zajednički identitet, zajedničko nasljeđe i ljubav prema Mediteranu.